Dani Nove Bile su manifestacija začeta 1994. godine na inicijativu tadašnjeg nogometnog kluba. To su prihvatile sve tadašnje udruge, kako sportske i kulturne, tako i društvene. 22. godinu zaredom uz blagdan duhova, Župa Svetog Duha Nova Bila svojim vjernim posjetiteljima i župljanima pruža obilje kulturnih i športskih sadržaja tijekom tjedna duhovnosti. Već prvih godina manifestacija izlazi iz lokalnih okvira, otvarajući širom vrata sportistima, kulturnim udruženjima i drugim institucijama. Ovogodišnja manifestacija bit će drukčija od svih dosadašnjih i zbog još jednog velikog razloga. Svetu misu predvodi novo izabrani provincijal Bosne Trebrene, fra Jozo Marinčić. Jozo je provincijal iz našeg kraja tek nakon dugih 130 godina. Pa i to je jedan kuriozitet da će upravo fra Jozo predvoditi to misno slavlje. Župnik je vjernike pozvao na mir i zajedništvo. Ja se nadam da ćemo kroz ovu trodnevnicu i za blagdan duhova doista biti napunjeni tom snagom Duha Svetoga, da ćemo kao ljudi moći i dalje živjeti ovdje na ovim prostorima, da ćemo moći svjedočiti i svoju vjeru, da ćemo i dalje biti ponosni na ovu našu Lašvansku dolinu. Gospodarstvenici koji su dijelom ove manifestacije i sami ulažu dosta toga u realizaciju iste. Mi smo tu da pomažemo, radimo, trudimo se. Eto tako, toliko, nema sad. Hvala vam lijepo, hvala. Bez vas se ne bi moglo ništa održati. Dobro. Manifestacija nudi mnoge sadržaje i događaje. Pored svih tih dešavanja, bit će dosta sportskih aktivnosti kroz nogometne utakmice gdje će uglavnom biti mlađi uzrasti djece. Znači, pokušavamo na sve načine da tu djecu maknemo s ulice, da se bavi sportom, koji je sigurno puno pametnije nego da provode dane po kafićima ili dangove negdje po ulicama i ostale stvari. Dani Nove Bile 2016. godine održavaju se u Novoj Biloj 14. i 15. svibnja ove godine.